Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, počinje Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, evo što donosimo u nastavku. Tlo ne prestaje podrhtavati i jutros dva jača potresa magnitude 4.7 i 4.8 s epicentrom na petrinjskom području. Solidarnost na djelu. Hrvatska je ujedinjena u pomoći. Građani od jučer hranu i higijenske potrepštine skupljaju i diljem Virovitičko-podravske županije. HGSS Orahovica sudjelovao u potragama u ruševinama i danas su na potresom pogođenom području pomažu stradalima. Središnju Hrvatsku rano jutro zatresla su dva nova jača potresa s epicentrom na području Petrinje, a osjetili su se i u Virovitičko-podravskoj županiji. Potres u 6.15 bio je magnitude 4.7, onaj nešto kasnije 4.8. Voditeljica seizmološke službe Ines Ivančić potvrdila je da će se tlo i dalje tresti. Jučerašnji potres bio razoran i iza njega će s velikom sigurnošću uslijediti veliki niz potresa među kojima će sasvim sigurno biti i jačih, kazala Ivančić. Potvrdila je da će i slabiji potresi poput jutrošnjih imati utjecaja na objekte u Petrinji i Sisku koji su jučer oštećeni. Navela je da je Petrinju od ponedjeljka pogodila ogromna količina manjih potresa. Trese se gotovo svaku minutu, rekla je Ivančić, navodeći da je potresa jačih od 3 bilo barem 25 do 30. A u pomoći na stradalom području ujedinila se cijela Hrvatska. Uz pomoć koju građani od jučer nude u smještaju za one koji su ostali bez krova nad glavom, gotovo da nema onih koji jučer ili danas nisu donirali hranu ili higijenske potrepštine. Pomoć se prikupljala i u Virovitičko-podravskoj županiji. Mi smo promptno reagirali i pokušali organizirati barem ove najpotrebnije higijenske potrepštine i trajne namirnice da ide preko Crvenog križa, Slatine, Orahovice, Virovitice i Pitomače. Međutim, evo, počeli su i pojedine općine prikupljati pomoć u svojim mjesnim domovima, tako da se to prikupljalo jučer, čak su jučer i dio vozila odvezli pomoć ne u Petrinju, nego u okolna sela do koje se moglo doći. I na taj način, evo, pokušavamo pomoći i mi i sudjelovati u toj pomoći onima kojima je pomoć najpotrebnija na području cijele Sisačko-moslavačke županije. Također, evo, i operativa nam stoji na raspolaganju, dio djelatnika HGSS-a je već u Sisačko-moslavačkoj županiji, imamo 80 vatrogasaca na raspolaganju koji čekaju zapovjed glavnog zapovjednika sa K9 timovima, također pripremna je i hitna služba, tako da smo se organizirali, evo, čekamo preporuke da idemo pomoć. Ja ovim putem molim da se ne ide samo inicijativno, evo, ja sam u kontaktu cijelo vrijeme i sa županom i dožupanom koji je načelnik stožera Sisačko-moslavačke županije. Oni danas imaju jedan sastanak gdje će onda obavijestiti sve nas, vjerojatno sve županije, točno u koja mjesta da se ide i što točno potrepština treba, da se ne stvara gužva, da se ne stvara kaos koji je trenutno na području cijele Sisačko-moslavačke županije. Mi smo organizirali i smještaj za potrebite ovdje u našem hotelu Kuriji Janković. Na raspolaganju su sve sobe ukoliko ima potrebe da ljudi koji su ostali bez krova nad glavom dođu ovdje i prenoće. Ali evo, koliko imam informacije, ljudi jednostavno ne žele napuštati svoja ognjišta sa područja Sisačko-moslavačke županije. Vani su pod vedrim nebom, neki u šatorima, ali su u svoje kuće, porušene kuće, još uvijek su tamo i zato im je potrebna pomoć na ovaj način koji šaljamo, a to je sa tim svim potrepštinama za preživljavanje. I Virovitičani od jučer ne prestaju donositi pomoć u prostorije Gradskog društva Crvenog križa. Neki su se i sami organizirali i pomoć proslijedili na petrinjsko područje. Mi smo se u zgradi u cijelom ulazu složili, pa smo stavili natpis ko šta može nek donese i to je to. Znači, tako su jučer rekli, konzervirano malo paštete, ribice, higijena i takve stvari. Svako je nešto dao koliko je mogo i to je to. Skupili smo većinu higijenskih potrepština, hrane, vode, sve što je potrebno. Imamo čak nešto i odjeće, nešto deka. Tako da sve što su ljudi mislili da bi bilo potrebno, to su donesli i mi smo prikupili. Gdje ste to skupljali? Skupljali smo u prostorijama DVD-a Borova. Jučer smo se, uslijed tih svih nemilih događaja,
doslovno 15 minuta organizirali i evo, odaziv je bio jako dobar i nadamo se da će još biti toga te pomoći i nadamo se da takvih nemilih događaja više neće biti. Evo. Mogu reći doista da je bila velika jedna aktivnost naših Virovitičana. Mi smo krenuli juče poslije podne u 16 sati sa prikupljanjem namirnica i higijenskih potrepština. Do pola devet smo ovdje bili, doista skupili smo velike količine hrane i naši ljudi evo od jutra od 7 sati dolaze i žele pomoći. Mogu reći evo do sada da smo skupili oko tonu i pol trajnih namirnica, oko 500 kg higijenskih potrepština, 2000 litara vode i evo doista očito da ćemo značajno moći pomoć tamo i našoj Glini, Petrinji, Sisku. Naime, Crveni križ je zadužen na našoj županiji, naša tri društva, ali generalno na razini države za tu logistiku. Dakle, prikupljanje za sada samo namirnica trajnih i higijenskih potrepština, ne skupljamo za sada niti deke, niti odjeću. Je li već ta hrana, namirnice i higijenske potrepštine, jesu li već otišle za te? Nisu, imamo točnu, preciznu uputu da prikupljamo i da sve te namirnice i higijenske potrepštine ostanu na našim lokacijama dok se ne stvore uvjeti za transport, da se ne prave tamo gužve, problemi, ljudi svi žele pomoći. Čujemo da su čak u opasnosti, da se smetaju naše tamo i civilne službe koje rade i da doista ta akcija solidarnosti jedne velike treba biti organizirana. Od jučer su na terenu išli kao logistika naša četiri djelatnika iz Slatine s našim županijskim vozilom i evo jutro su javili da imamo u pripravnosti volontere koji će ih zamijeniti jer doista ne znamo koliko će dana to trebati, očito jedno duže vrijeme. Neka ljudi ne brinu, Petrinja, Sisak i Glina će jedno duže vrijeme trebati našu pomoć. Kažem, eto, za sada ide bez ikakvih problema. Nama su se, moram reći, javili jučer, evo u ta 2-3 sata, i pošta, Igor Tomljanović, Beker, nekoliko još fizičkih osoba, tako da već sad Gradsko društvo Crvenog križa ima u pripravnosti i 8 teretnih vozila koji doista evo za 3 sata mogu stići na odredište kada dobijemo takvu uputu. Mi za sada komuniciramo samo s Hrvatskim Crvenim križom. Evo sada su tražili i naši iz županijskog stožera podatak o količinama hrane. Moram još reći da općinsko društvo naše u Pitomači isto tako skuplja namirnice i evo jutros je naša Željka Kovac, suradnica, javila da ima doista u najavi i velike količine hrane. Nisam uspjela saznati kolike, ali da se ljudi javljaju da prevezu što god treba. Ja mogu reći da ćemo mi svaki dan prikupljati namirnice do 20 sati, da imamo 729459 fiksni broj i da nam se mogu javiti u svako doba dana i noći, sve ćemo dogovoriti. Slično je i u Slatini. Uz pomoć koju prikupljaju građani, i grad je odlučio pomoći. Iz gradskog proračuna potresom pogođenim područjima donirat će 50.000 kuna. U ovom prvom periodu gdje ljudi donose sve što su proizvoljno zapravo izabrali, toga ima dosta, zapravo pokušavamo to sada na neki način primiti i sortirati. No ono što je bitno je da se na sastanku civilne zaštite Crvenog križa, Lions kluba i grada Slatine te predstavnika braniteljskih udruga zapravo dogovorilo na koji način ćemo mi nastojati pomoći u idućem periodu. Ono što je bitno je da je donesena odluka vijeća da će se 50.000 kuna donirati već sutra s obzirom na ovogodišnji proračun i na zadnji dan u godini, a da ćemo sve ostale oblike pomoći zapravo osluškivati Crveni križ kroz sustav da bismo mogli onda sve ono što se prikupi i kroz individualne donacije građana zapravo kanalizirati na pravi način prema jedinicama lokalne samouprave koje su u potrebi. Ono što je bitno je da je na terenu
dosta onih koji idu pojedinačno. Ja bih apelirao na sve ljude da nazovu Crveni križ, javili su se volonteri, u idućim danima i mjesecima telefon Crvenog križa treba nazvati, treba pitati što treba, možda je to jednostavnije, potom se dogovoriti o preuzimanju, a mi ćemo onda svi zajedno, one koje sam nabrojio, zapravo to pokušati usmjeriti tamo gdje nam se kaže. Da ne bi bilo odlazaka na ono područje bez glave i repa, što definitivno nije kako treba. A upravo to cijeli dan ponavljaju i svih službi iz Crvenog križa. Pozivaju sve one koji žele pomoći da to učine organizirano te da ne odlaze samostalno na pogođena područja. Odmah nakon jučerašnjeg potresa u pomoć su pritekli članovi HGSS-a Orahovica. Po dojavi o katastrofalnom potresu u Petrinji u dogovoru sa HGSS-om upućena je u najkraćem roku zemaljska, što bi rekli, ekipa koja je sastavljena bila od 4 člana koji su osposobljeni za spašavanje iz ruševina. Zatim je otišao potražni tim sa psom koji je neizostavno potreban kod takih situacija i otišao je operator sa dronom, opet zbog te zračnog izviđanja. Po dolasku tamo raspoređeni su svaki po svojim sposobnostima na određene zadaće. Tako je potražni tim iz Slatine, Stjepan Gal i njegov pas su bili u potrazi za nažalost nastradalim u crkvi koji je pronađen na kraju, ali nažalost je da mrtav. Ljudi koji su, sam rekao, osposobljeni za spašavanje iz ruševina nisu imali neke intervencije, ali su učestvovali u analizi terena do gline i tako dalje po tim selima. Naišli su na razno razne situacije, dakle i orušenih kuća i načetih građevina od potresa. Dakle, ljudi koji su bili vani, koji su nisu usudili ući unutra, tako da su im oni isto suport bili neki u iznošenju nekih stvari najnužnijih i tako dalje. Situaciju je pogoršavala kiša koja je krenula u 2 sata negdje, tako da evo, sve se urotilo na neki način protiv tih spašavatelja i ljudi koji su eventualno učestvovali, dati od vatrogasaca, Crvenog križa i evo, čuli smo Bad Blue Boysa i sve. Nije dobro stihijski ići u taj dio dakle, pogođen potresom zbog toga što svako se treba organizirati u jedno veće društvo, na primjer preko Crvenog križa. Tako isto pomoć koja bi trebala se slati dole, treba ići preko Crvenog križa. Dakle, svako treba raditi svoj posao. Jel? Pretpostavljam da ste se čuli sa svojim kolegama. Kakvi su njihovi dojmovi općenito o stanju? To je uvijek stresno. Evo, da ne kažem, mi smo na neki način, i ljudi inače koji idu pomoć drugima su prvo, dakle, pomažu, onda kasnije su u nekom stresu i svega ostalom. Evo, za sada sve svi su, da ne kažem, dobro, jel? Moraju biti dakle, još uvijek na oprezu. I evo, prebrodili su noć, novi dan čeka nove zadaće, vjerojatno. Tako da oni će još, čini mi se, biti, vidit ćemo kako će se stvar razvijati još danas. Onda ide druga ekipa. Malo smo podijeljeni zato što imamo i kod Makarske, ali imamo ono skroz krizno žarište poplava, tako da i tamo se raste vodostaj, treba će ići tamo, jer i one ekipe su došle opet u Petrinju. Tako je, nešto smo podijeljeni, moramo nešto ostaviti tih ljudi i u županiji i vidit ćemo kako će se sve razvijati pa ćemo se raspoređivati.
Na kraju dnevnika pogledajmo još i vremensku prognozu. Sutra će biti promjenjivo i pretežno oblačno, mjestimica s kišom. Snijega će biti u gorskim predjelima, a moguće ponegdje i u nizinama. Ponekog izraženog pljuska praćenog grmljavinom još može biti na jugu zemlje. U drugom dijelu dana sa zapada prestanak oborine i smanjenje na oblake, pa bi noć na petak na kopnu mogla ponegdje biti hladna. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeverozapadni, na Jadranu i bura, a na južnom dijelu u noći i ujutro jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura bit će od 0 do 5, na Jadranu između 5 i 10, a najviša dnevna od 3 do 8, na Jadranu između 8 i 12 Celzijevih stupnjeva. Nepovoljan biometeorološki utjecaj koji je prevladavao prethodnih dana će biti malo manje izražen. Uz okretanje vjetra na sjeverne smjerove i nešto niže temperature zraka, mnogi bi meteoropati mogli osjetiti blago poboljšanje općeg stanja. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici lakše će se podnositi. Idućih dana će biti promjenjivo s povremenom kišom, osobito na Jadranu i područjima uz njega. U najvišem gorju može pasti i malo snijega. Kiša će na Jadranu lokalno biti obilna, u petak na sjeveru, a za vikend i u Dalmaciji. Ujutro je u unutrašnjosti izgled na mjestimice magla, osobito u petak ujutro. Vjetar slab do umjeren, južni i jugoistočni. Na Jadranu umjereno i jako, u subotu mjestimice i olujno jugo. Temperatura zraka bit će bez znatnije promjene, a jutro u petak na kopnu će biti hladno. Toliko za danas, gotov je dnevnik. Poštovani gledatelji, želim vam mirnu noć i do sutra. Lijep pozdrav!